Nakon uspješne turističke sezone, ovu godinu Mali Lošinj započinje s aktivnostima na otvorenom i ulaganjima u zdravstveni turizam. U tradicionalnom pohodu u Zvoneću rukavački zvončari tjerali sile, među njima i koronavirus. 29 natjecatelja odmjerilo je snage na platku u prvoj međunarodnoj ski bike utrci. Sutra na Kvarneru na oblačenje s kišom, krajem dana bura i sjeverozapadnjak. U Gorskom kotaru može pasti malo snijega. U Primorsko-goranskoj županiji danas je 793 novo oboljelih osoba. Ukupno je tijekom jučerašnjeg dana laboratorijski obrađeno 1878 uzoraka, što čini udio od 42% pozitivnih od ukupnog broja testiranih. Hospitalizirano je 111 pacijenata, od kojih je 9 na respiratoru. Jučer je preminulo još troje starijih necijepljenih pacijenata. Tako se broj umrlih osoba u Primorsko-goranskoj županiji tijekom petog epidemijskog vala popeo na 34 osobe. Otok Lošinj zimi postaje outdoor turistička destinacija. Ono što gledamo da u ovoj predsezoni imamo dosta sportskih događanja, imamo Evropski kup u downhillu, imamo dio i Ironmana na 4 otoka gdje je otok Lošinj završna destinacija. Imamo jedan novi projekt koji radimo Via Absertides, to je poveznica pješačke staze sa vrha Cresa do Punte dole Lošinja. Cilj turističke zajednice je razvijati što više outdoor aktivnosti. Dosta smo krenuti prema outdooru i tu smo se definirali da su nam glavni proizvodi outdoor, well-being, to je spojnica ovog dijela i zdravstvenog turizma i određenog lifestyle, odnosno i gastronomije, i još uvijek naravno glavni proizvod još i dalje će biti sunce i more, ali ne mislimo da nam on bude nositelj, samo on nositelj turističke ponude. U razvijanju turističke destinacije važan je i segment zdravstvenog turizma, koji na otoku Lošinju svoje početke bilježi već krajem 19. stoljeća. Jako nam je važan zdravstven, pogotovo u ovom dijelu kad se nadovezujem na COVID i na post-COVID programe, pogotovo lječilište koje ima taj dio gdje imamo rehabilitaciju nakon nekog koji je obolio od COVID-a. Nama je glavna i kampanja koju imamo na njemačkom tržištu, zove se Natur die Heilt ili priroda koja liječi. Lošinj je na razini godine ostvario čak 86% turističkog prometa iz rekordne 2019. godine. Kad govorimo o kapacitetima, Lošinj je negdje otprilike na 23.000 kreveta, većina i kreveta negdje 40% u kampovima, njih imamo 7 otoka u Lošinju. Manji dio je u hotelima negdje oko 3.500. Tu u nekakvoj strategiji razvoja koju smo radili za Cres i Lošinj u narednih 5 do 10 godina, gledamo da povećamo taj dio udjela hotelskih kapaciteta. U 2023. godini povećat će se cijena turističke pristojbe. Za 2023. smo planirali povećanje za 2 kune po smještenom objektu, odnosno za 25 kuna u ovom dijelu paušala. Na Lošinju se održavaju i maškarana događanja, ali zbog epidemiološke situacije bez organiziranih plesova. Rukavački zvončari obahanjem su tjerali zle sile i dozivali proljeće. Zamišljeno kao uvijek, stalni put, ne mijenja se ništa. Idemo, znači Rukavac, Biškupi, Zdemer, Kutjeli, Zdemer, Kriva, Škrapna, Zvoneća, Jordani, Jošići i nazad Rukavac. Riječ je o tradicionalnom obahajanju. Mi držimo svojo, nastavimo maksimalno odraditi pošteno i žalna i za lane. Neki to moraju prežaliti, ja ne moram prežaliti da se ni išlo. Ovo leto ćemo dati sve u sebe, da bude kako mora biti. Zbog epidemiološke situacije prošle godine tradicionalno obahajanje nije održano. Ove godine su se zvončari i glazbena pratnja morali testirati dan prije pohoda. Što se tiče testa, čas se mora da ni teško. Tako da sve za zvončari smo morali stvoriti, tako da smo i to. Evo. Čula sam da ipak jedan bio pozitivan. Hajde, sigurno mu je teško sada, ali poći drugo leto čas sada. Sve kako bi se nastavila tradicija ovoga kraja. To je drago stvarno i eto, neka se žanca ne zatare i samo na prvo. Tradicija je to koja se prenosi s koljena na koljeno. Zatrce neće, pa evo, baš u našoj kući od nazad 50 godina pa nabrojilo bi se do 10.
muški iz jedne kuće, pa tako i u drugim manje više, zavisi od pokoljenja. Općina Matulji financirala je testiranje brzim antigenskim testom, a idući zvončarski pohodi najavit će se nekoliko dana prije održavanja. U dječjoj kući predstavljena je knjiga Black Book Croatia. Matija Vunčec, Alen Miller i Krešimir Golubić urednici su knjige koja objedinjuje radove gotovo cjelokupne hrvatske grafiti scene. Kroz priču kolega Matija i ja smo došli do zaključka da ne bismo išli na ove standardne šeme grafiti knjige kako ih inače ima, to znači fotografije zidova i takvih nekih radova. Kako se to stalno crta, mi crtamo i drugim kolegama i drugi kolege crtaju nama. I postoji ta jedna izmjena crteža i svih tih skica i cijela ta jedna mala podkultura u tom grafiti svijetu. I došli smo do zaključka da bi bilo super stvar da imamo na jednom mjestu, u jednoj knjizi, skice od svih ljudi. Black Book Croatia predstavlja 192 rada i jednaki broj umjetnika, od kojih neki više ne žive u Hrvatskoj, a pokriva starije i mlađe generacije aktivnih umjetnika. Ja bih rekao da je ta umjetnost vrlo živa danas, čak je možda i na nekom većem nivou nego prije, puno se rade murali. Postoje još uvijek zidovi u neki derutni zidovi koji se ukrašavaju, ali postoji i dosta festivala koji onda na kojima se rade stvarno kvalitetni murali na razini nekoj europskoj. Grafiti su od strane nekih viđeni kao vandalizam, ali realno stanje te umjetnosti čini se da je drugačija. 21.7.1971. izašao je prvi članak u New York Timesu o grafitima. Znači, prošle ljeto je bilo točno 50 godina nastanka scene, grafiti art scene, grafiti art kao i izvedenica, street art koji je zadnjih 15-ak ili gotovo sad već 20 godina otišao toliko napred da govorimo o jednoj velikoj, poznatoj, popularnoj, urbanoj kulturi. Riječka grafiti scena aktivna je od samih početaka pojave te umjetnosti. Kakva je ona danas, pitali smo riječkog umjetnika. Kao i sve u životu ima oscilacije, uspone, padove, raznolika je. Imao sam utjecaj da jedno vrijeme stala, sad se opet aktivirala. Svakakvih tu ima utjecaj i u grafitima i murali su se počeli sve više i više pojavljivati u Rijeci. Tako da u tom nekom segmentu mislim da nekako prati i svjetske tekovine. Svi koji su zainteresirani za knjigu mogu je posuditi u gradskoj biblioteci ili nabaviti svoj primjerak u knjižarama. U Labinu je nedavno otvorena iznimno zanimljiva izložba na otvorenom, na kojoj se mogu vidjeti murali nastali u sklopu projekta Prozori labinskih legendi. Radi se o muralima postavljenim u slijepim otvorima nekadašnjih prozora labinskih povijesnih palača i zgrada. Nositelj ovog projekta je udruga Kreativna akademija Labin, od čije smo potpredsjednice doznali detalje izložbe. Prozori labinskih legendi je projekt koji smo mi po natječaju pisali natječaj na Zakladu za poticanje partnerstva razvoja civilnog društva Pula. Znači, sama ideja je došla nekako u suradnji, u razgovoru sa članovima. Mi uvijek želimo nešto u svojoj udruzi napraviti, nešto inovativnije, nešto malo drugačije. Obratili smo se gradu Labinu i turističkoj zajednici sa našom idejom i tako je krenulo. Oni su nas podržali, pristali su biti partneri nam u projektu, plasirali smo znači taj projekt na zakladu, sredstva su nam odobrena i tako je to krenulo. Autori portreta su članovi udruge Kreativna akademija Labin, a na njima su učiteljica, spisateljica i revolucionarka Giuseppina Martinucci, zatim izumitelj električnog brzinomjera Josip Belušić, potom veliki kipar Mate Čvrljak, zatim rudar i udarnik Antun Bičić, te najpoznatiji Labinjan izvan granica Hrvatske Matija Vlačić i Lirik i rukometna legenda Klaudio Brezac Mikot. Partner u projektu Prozori labinskih legendi je i grad Labin. Grad Labin kao i turistička zajednica grada Labina zaista vrlo rado potpisuju takve izjave o partnerstvu na projektima čiji su nositelji labinske udruge, udruge sa našeg, dakle, i šireg područja, pogotovo ovako, ja ću reći, aktivne udruge kao što je Kreativna akademija Labin. Oni sigurno nisu slučajno izabrali to ime Kreativna akademija, stvarno smo u relativno kratkoj njihovoj karijeri vidjeli da su izuzetno već velik broj projekata proveli i jako, jako, jako uspješno.
Projekt je nastao s ciljem aktivnog uključenja građana u aktivnosti očuvanja, valorizacije i promocije identiteta, tradicije, kulture i običaja labinštine kroz provedbu okruglih stolova i umjetničke aktivnosti oslikavanja murala u starogradskoj jezgri Labina s prikazom osoba i ličnosti koji su ostavili snažan trag na području labinštine. Platak je bio domaćin prvog međunarodnog natjecanja bicikliranog skijanja u Hrvatskoj. Snage odmjerilo 29 natjecatelja iz različitih zemalja. Dobro da smo se svi, ovdje da smo se dobili, da to Platak je super, vreme je super, sve, tako da ništa ne mogu reći, super. Vrh, ono, ovo tu je, ne znam, nikad Platak nije vidio ništa slično ovome. Da su ovako vrata od Red Bulla ovdje, tog nije bilo, ja mislim, ne. Od 2003. evo, tako da super da je to tako sad. Riječ je o sportu koji spaja biciklizam i skijanje, samo što ski bajk umjesto dva kotača ima dvije skije. U svijetu onako postaje popularno, samo je onako, to je sport koji je nov, tako da ono. Koje vještine potrebno imati? A ne znam, treba stvarno vježbati, ono, treba voziti. Ovaj atraktivni i zanimljiv sport posljednjih godina je sve popularniji. Ima Francuzi imaju tega neka, tu kod nas nije još toliko popularna. Ja se ne bavim toliko, ja sam to četvrti put na ovom, ali ja, sviđa se mi. Platak kao jedna od najpoželjnijih zimskih destinacija u Hrvatskoj pokazao se savršenim domaćinom ovakvog događanja. Iz 8 zemalja imamo reprezentativce Amerike, Francuske, Italije, Njemačke, Austrije, Slovenije. Manje više sve su profesionalni vozači. Utrku je organizirao Ski Bike Klub Croatia. Što se tiče uvjeta, evo, za sada ide sve na ruku sa vremenskim uvjetima. Snijega nije da ga ima u ogromnim količinama, ali za ovo što nama treba je idealno. Organizaciju natjecanja podržala je Primorsko-goranska županija i općina Čavle.